Well, the city remains very tense. We cannot get any access to the building. It's just one street across. U gradu je i dalje veoma napeto. Nismo uspjeli dobiti pristup samom objektu koji se nalazi u ulicu dalje, ali možemo vidjeti da su prozori na stambenim zgradama u okolini uništeni. Stigli smo ovdje sat nakon napada. Tada se oglasila još jedna sirena za zračnu uzbunu. Ljudi su bili u panici. Vidjeli smo spasioce koji su trčali prema zgradi. Svi smo otišli u sklonište jer su kružile glasine da je još jedan avion primijećen u blizini. Sve ovo vam pruža uvid u to kolika napetost i panika vladaju u Mikolajevu. Razgovarali smo s jednom ženom koja je s nama bila u skloništu. Počela je plakati i govoriti kako se više ne može nositi s ovom situacijom, kako je bez prestanka nervozna. Regionalni guverner Vitalij Kim na društvenim mrežama je objavio saopćenje u kojem je naveo da je broj žrtava manji nego što se prvobitno tvrdilo. Na objavljenim snimcima vidi se velika šteta na zgradi u kojoj se nalazi i guvernerov ured, a tačan broj žrtava još nije poznat. Ovo je značajan grad, posljednji front prije Odese, najveće ukrajinske luke. Vjeruje se da je upravo Odesa krajnji cilj ruske vojske. Mikolajev sedmicama odolijeva ofanzivi kopnenih snaga, ali Rusija kontroliše nebo i na grad često padaju bombe, kao i granate s mora i kopna. Ukrajinske kopnene snage zbog toga su u nepovoljnijem položaju, iako je protuzračna odbrana postavljena. Posljednjih dana bilo je relativno mirno, a onda se desio ovaj napad i opet izazvao nemir među stanovništvom. Relatively calm here, and then an attack like this, and it's put everyone again very much on edge.